Točno 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana, a ovog utorka bit ćemo malo u knjižnici i to malo u slovenskom jeziku i malo ćemo pričati o nama, dragim susjedima. Pa u studiju Trend Radija danas imam voditeljicu Središnje knjižnice Slovenaca u Republici Hrvatskoj. Ona je inače knjižničarka koja radi u Gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić, a ona je Vedrana Kovač Vrana. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, nadam se da ste se udobno smjestili, da ovih pola sata ćemo moći lijepo popričati o Prešernovom danu, ali i o svemu što njegujete i što se radi po pitanju slovenske kulture, jezika, ali i književnosti u Gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. Pa evo za početak, kako je prošao Prešernov dan koji obilježavate nekih 10-15 godina? Pa evo, hvala lijepo što ste me pozvali u emisiju. I to baš u ovo prikladno vrijeme, dakle u vrijeme kada Republika Slovenija obilježava svoj nacionalni praznik, to je i državni praznik, slovenski kulturni praznik Prešernov dan, koji se svake godine u Sloveniji obilježava 8. veljače. S obzirom da mi djelujemo kao Središnja knjižnica Slovenaca ovdje u Karlovcu, i mi svake godine organiziramo prigodno događanje povodom tog praznika. Tako smo prošli tjedan, točnije prošli ponedjeljak, 3. veljače, u prostorima naše knjižnice otvorili jednu posebnu izložbu naše kolegice knjižničarke Nataše Vojnović, koja je i sama ljubiteljica slovenske kulture, jezika, književnosti, osobito slovenske prirode, slovenskih krajolika. Tako da smo izložbu osmislili na način da smo prikazali slovenske ljepote, pejzaže, krajolike, mjesta kojima je Nataša prolazila. Tu izložbu postavili smo u našem salonu, imali smo i otvorenje te izložbe koje je bilo vrlo posjećeno, i naši korisnici, evo sad tijekom ovih mjesec dana koliko će izložba biti postavljena, imaju priliku vidjeti jedan dijelić mjesta u Sloveniji, dakle one neke detalje, pejzaže, specifičnosti slovenskih ljepota i krajolika. Spomenuli ste da se Nataša zaljubila u nešto, pa što je to što je nekako posebno interesantno kod slovenske kulture? Mm-hmm. Pa da, Nataša je ljubiteljica fotografije, no ona sama za sebe kaže da nije profesionalni fotograf, već prvenstveno knjižničar, no evo, ja sam prepoznala kvalitetu njenih fotografija i zapravo ljubav koju ima tijekom fotografiranja. Mi smo, recimo, dosta putovali po Sloveniji u okviru naših tečajeva slovenskog jezika koje provodimo u knjižnici. Nataša je bila jedan od polaznika tečajeva jezika, i tako na tim proputovanjima po Sloveniji bilježili smo te neke ljepote, specifičnosti, osobitosti Slovenije. Iz tog razloga smo zapravo htjeli prikazati ono čim se ona rekreativno bavi, ali i, znači, s obzirom na Prešernov dan, Dan slovenske kulture, svake godine nastojimo prikazati taj dijelić Slovenije kod nas u Hrvatskoj. Što biste vi rekli, u što se je najlakše zaljubiti u slovenskoj kulturi? Pa evo, recimo, što se mene tiče, ja sam kad sam pred 15 godina počela raditi u Gradskoj knjižnici i kada sam krenula u posao sa slovenskom kulturom, sa slovenskim jezikom, ono što me fasciniralo je sam jezik, ali i kultura Slovenaca koja je zapravo na jednoj kvalitetnoj, zavidnoj razini. Znači, sam način života, sam način ophođenja Slovenaca prema drugim kulturama, prema različitim kulturama, njihova težnja da očuvaju svoj jezik, svoju kulturu, svoju povijest itd. Sve to skupa me zaintrigiralo i dalo mi poticaja da što bolje obavljam svoj posao. Bilo bi zanimljivo da ovdje imamo u studiju gospodina Pervana dok ste vi ovdje. Aha. Ja sam sigurna da bi bilo jedno oprječno mišljenje po pitanju Slovenije. Pa da, jasno je da mi naravno imamo bezbroj viceva na račun Slovenaca i kao i neke predrasude, to je jasno, neke stereotipe koje imamo i mi o Slovencima kao i Slovenci o nama, jest da smo živjeli zajedno u
u zajedničkoj državi godinama, ne, i to je ono što nas i povezuje, i naravno da imamo nekakve sličnosti u tom prostoru Europe gdje živimo. No, evo, što se tiče same kulture, suradnje na kulturnoj razini, ja svakako imam same pozitivne reakcije. Znači, naša suradnja sa Slovencima je od početka bila vrlo kvalitetna, i ono što me vodi u daljem radu je taj odnos koji njegujemo sa Slovencima. Znači, mi već od početka rada knjižnice, odnosno tog slovenskog odjela, imamo suradnju sa Novomeškom knjižnicom, to je poznato. Tako da kolege već tada u Novomeškoj knjižnici su pokazali interes za proširenjem svoje kulture van granica. Karlovac je bio to središte koje je bilo vrlo blizu slovenske granice. Knjige su se dostavljale preko granice, znači širila se ta slovenska kultura. I ti odnosi su zapravo dan danas vrlo dobri. Znači, to su ne samo profesionalni odnosi, već i prijateljski odnosi. Znači, jedna zaista krasna suradnja koju imamo sa kolegama iz Slovenije. Spomenuli ste blizinu granice, pa bih samo dodala, pošto znam da nas sluša ovo cijelo područje Netrtića, Žakanja, Velike Male Pake, Pravutine, dodala bih samo da znam da je njima čak taj rubni dio naše županije u tom smjeru do Metlike i Jurovskog Broda, da im je zapravo slovenski, ne mogu reći materini jezik, ali to su kombinacije riječi koje mi, evo, recimo par kilometara dalje, jel, ne upotrebljavamo. Jednako tako i odlaze u dućane upravo preko granice, ili im je bliže nego doći u Karlovac. Tako da pozdrav svima za koje znam da me slušaju. Mi idemo na kratku pauzu, pa se onda vraćamo natrag. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Vedrana je još uvijek preko puta mene. Tek smo zalaufali ovu slovensko-hrvatsku priču, ja ću to danas ovako reći, u studiju Tren Radija. Već 3 godine zaredom vi zapravo održavate tečaj slovenskog jezika u knjižnici, pa evo, koliko je to popularno, koliko ljudi dolazi na tečaj? Da, evo, moramo se pohvaliti da već 3. godinu zaredom dobivamo financijsku potporu upravo od Slovenije za provođenje tečaja slovenskog jezika za odrasle korisnike, i inicijativa je zapravo krenula već i ranije, zapravo kad smo provodili 2009. godine jedan europski projekt koji smo imali u suradnji sa knjižnicom iz Novog Mesta. Za njega smo dobili dosta veliku financijsku potporu i tada smo zapravo krenuli sa tečajevima slovenskog jezika kod nas u knjižnici, ali i sa druge strane u Novom Mestu smo krenuli s tečajevima hrvatskog jezika. To je bila jedna prekogranična razmjena kulturnih sadržaja, jezika i književnosti. Temeljem tog natječaja, odnosno temeljem tog projekta koji smo realizirali, shvatili smo zapravo da postoji određena populacija, odnosno određena interesna skupina korisnika koji trebaju znanje slovenskog jezika. Znamo da se nalazimo tu u ovom prekograničnom području koje je na razmeđi između Slovenije, Bosne i Hercegovine, dakle nalazimo se u jednom uskom pojasu u Hrvatskoj, tako da je protok ljudi dosta velik, čak i na dnevnoj bazi, pa na tjednoj bazi. Dakle, iz razno raznih potreba se želi naučiti slovenski jezik. U tom smislu smo pre 3 godine krenuli sa prijavom na natječaj Republici Sloveniji, gdje smo iskazali potrebu da oformimo jedan tečaj slovenskog jezika kroz projekte, tako smo ih imenovali, gdje bismo onda okupili odrasle korisnike koji bi onda od početka krenuli učiti jezik. Tako je to krenulo, evo, pre 3 godine. Uspostavili smo suradnju i sa profesoricom slovenskog jezika koja dan danas, evo, predaje tu u našoj knjižnici i postala je zapravo i naš član knjižnice, dakle svaki tjedan je ona tu kod nas. Ta početna skupina ljudi koji su krenuli učiti jezik se sastojala od nekih 20-ak ljudi.
Krenuli smo onako skeptično, rekli smo vidjet ćemo koliko će se ljudi održati, koliki će biti odaziv ljudi na taj tečaj, no s obzirom da je tečaj bio besplatan, odaziv je bio dobar. I tako se to sve evo zarolalo, znači oformili smo prvu skupinu da bismo iduće godine oformili i drugu skupinu korisnika, znači ova prethodna skupina je krenula na drugi stupanj usavršavati svoja znanja jezika, a prihvatili smo znači i novo upisane polaznike. Treću godinu za redom smo došli do broja i od tri skupine korisnika. Znači to su tri stupnja učenja jezika. Podijeljeni su u tri skupine od početne do napredne razine. I profesorica s njima svaki tjedan redovito provodi predavanja, jezične vježbe, individualne instrukcije. Sve to zapravo provodi kroz jedan poseban način predavanja, a to je AVGS metoda. Dakle, profesorica Hotujac-Dreven je inače i fonetičarka i profesorica slovenskog i makedonskog jezika, znači vrlo je svestrana osoba i razumije taj rad sa učenicima. Tako da se u svom radu trudi koristiti tu metodu koja se zapravo zasniva na puno interakcije, puno audiovizualnih materijala, puno konverzacije, puno govora. To je učenje na jedan opušten način, na, kako bih rekla, na rad u manjim skupinama, gdje onda svaki korisnik može doći do izražaja i može puno razgovarati. I na taj način evo naši korisnici su prepoznali kvalitetu i redovito svaki tjedan pohađaju tečaj. Ima ispita, ocjena? Ima ispita, da. Ima ispita, naravno svi polaznici se trude da prođu ispit, nismo još imali nikakvih padova, s obzirom da imaju i želju i volju i sa ljubavlju dolaze svaki tjedan kod nas u knjižnicu, uče jezik, tako da kroz dva semestra koliko traje tečaj, na kraju svake godine održavamo ispite. Oni dobiju nekakav certifikat po pitanju njihovog znanja, da to tako mogu koristiti. Tako je dobiju certifikat za određenu razinu znanja koju su usvojili. Ali ono što je bitno recimo kod tih tečajeva, nastava znači nije onako klasično frontalna kao što se očekuje od učenja jezika, već je to znači jednom tjedno učenje. No, između ostalog, našim korisnicima koji dolaze na tečajeve, uvijek se trudimo pozivati i na ostala kulturna događanja koja se tiču Slovenaca. Znači, kada je u pitanju neko otvorenje izložbe, neko predavanje, neko gostovanje književnika iz Slovenije, uvijek ih zamolimo, dođite i na ta predavanja, čujte izvorni slovenski jezik, pogledajte izvornu slovensku kulturu iz prve ruke, to će vam puno pomoći znači i u vašoj općoj kulturi, općoj razini znanja o Sloveniji, tako da su nam oni i redoviti posjetitelji ostalih kulturnih događanja koje radimo. Ja bih rekla i razmišljanju na tom jeziku. Tako je. To je ono što je nekako najbitnije kod svakog jezika, da razmišljaš ono na tom jeziku. Idemo još jednu kratku pauzu. Može. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Gospođa Vedrana tu je još uvijek sa mnom, nije nigdje pobjegla i mi ćemo se posvetiti još par minuta ovoj sjajnoj priči između Hrvata i Slovenaca, odnosno i razmjene kulture, ja bih to tako rekla. Kad smo već kod razmjene, kakva je to međunarodna suradnja sa Slovenijom? Pa evo, naša međunarodna suradnja je zaista vrlo kvalitetna. Već sam spomenula ovaj europski projekt koji je trajao od 2009. do 2011. godine. To je bio projekt pod nazivom Besede i riječi. Njega smo realizirali zajedno sa knjižnicom iz Novog Mesta, s kojom znači od početaka rada sudjelujemo i imamo izvrsnu suradnju.
Sa tom knjižnicom, znači, mi na godišnjoj bazi održavamo i druge međunarodne projekte koje provodimo, za koje dobivamo potporu i od Slovenaca, ali i od strane našeg Ministarstva kulture. Samo ću ukratko spomenuti, znači, da već 15. godinu za redom provodimo međunarodni stručni skup knjižničara pod nazivom Knjižnica, središte znanja i zabave. To je znači stručni skup koji okuplja knjižničare iz Hrvatske i Slovenije i svake godine se održava u jednoj od naših knjižnica. Znači, naizmjenično organiziramo taj skup. Ove godine je u planu da se skup održi kod nas u Karlovcu. I on je već prepoznat, znači, u javnosti i slovenskoj i hrvatskoj po svojoj kvaliteti, po svojoj stručnosti, po načinu organiziranja samoga skupa, gdje zapravo izmjenično pozivamo hrvatske i slovenske izlagače da predstavljaju primjere dobre prakse i neke aktualnosti s područja knjižničarstva u Hrvatskoj i u Sloveniji. Iz tih međunarodnih suradnji zapravo možemo naučiti puno toga. Mi koji živimo ovdje možemo primijeniti i naučiti mnoge pozitivne stvari koje se dešavaju u Sloveniji, ali isto tako i obrnuto, znači Slovenci od nas upijaju neke stvari koje su možda kod nas zaživjele prije nego kod njih. Tako da ta kulturna suradnja, ta razmjena kulturnih sadržaja je s obje strane vrlo intenzivna. Osim tog međunarodnog stručnog skupa knjižničara, već ste možda čuli, već petu godinu za redom smo organizirali Trdinov literarni pohod na Svetu Geru. Dakle, radi se o jednom drugom segmentu našeg poslovanja, to je, znači, književnost, odnosno knjižničarstvo uz rekreaciju, uz planinarenje. To su kulturno-umjetnički pohodi na Svetu Geru koje zajedno sa Slovencima organiziramo svake godine u lipnju. Znači, dogovoreno je, znači, prva subota u lipnju, kreće se na Svetu Geru i na određenim točkama, odnosno stajalištima na putu prema samom vrhu Svete Gere, knjižničari iz Karlovca kao i knjižničari iz Novog Mesta organiziraju kulturno-umjetničke programe, čitanja na slovenskom jeziku, čitanja na hrvatskom jeziku. Znači, tu opet naši posjetitelji koji krenu s nama na takva planinarenja mogu čuti i opet dio naših kultura, i hrvatske i slovenske kulture. Moram vas pitati, da. Oduvijek mi je bilo strašno zanimljivo to planinarenje i u sklopu, u vidu zapravo književnosti, učenja jezika i iščitavanja na nekim, kako ste rekli, punktovima, na nekim mm-hmm. točkama. Mm-hmm. Kako je došlo do toga da iskombinirate jedan takav vid mm-hmm. književnosti plus vida rekreacije? Plus rekreacija. Pa zapravo, znači, ideja je krenula od Slovenaca. Znači, poznato je da se Slovenci vrlo intenzivno bave planinarenjem, hodanjem, znači puno borave u prirodi. To je jednostavno njihov način života, njihov način kulture. A sama Sveta Gera, odnosno Trdinov vrh, je ta točka koja se nalazi između naša dva grada, ne? Uh-huh. Tako da je sama inicijativa krenula iz Novog Mesta još 2015. godine. Tada su, te prve godine su zapravo Slovenci krenuli na taj pohod sami. Uh-huh. Oni su u knjižnici osmislili taj jedan planinarski put, gdje će onda na određenim mjestima stati, odmoriti se, znači dok odmaraju, dok skupljaju snage za vrh, knjižničari će izvesti neki prigodan program. Tako je to krenulo i krenulo je zapravo stopama Janeza Trdine, poznatog slovenskog književnika, i čitala su se njegova djela. Iduće godine krenuli smo i mi u suradnju sa Novim Mestom, znači pozvali su nas u suradnju da to proširimo na jednu međunarodnu razinu, da se i mi uključimo u taj planinarski pohod, tako da smo se zapravo onda i mi pridružili i interes je prve godine bio jako velik, znači išli smo sa 100 ljudi sa naše strane, kao i sa 100 ljudi sa slovenske strane, prema vrhu opet se čitao Janez Trdina.
Daljnjih godina smo imali dogovor da krećemo i sa hrvatske strane, pa smo u tom smislu krenuli odavde sa Žumberka, krenuli smo od Reštova, znači tu smo ukomponirali i našeg Tadiju Smičiklasa, tako da smo paralelno smo promovirali i Smičiklasa i Jane Zatrdinu, ukomponirali smo tu dvojezičnost u naš program, mm-hmm. i na samom vrhu smo onda uvijek izveli jedan zajednički program, zajedničku točku. Taj planinarski pohod je zaista fantastičan jer na jedan opušten način se zapravo približavamo jedni drugima, upoznajemo međusobno naše kulture, družimo se i eto, to je sjajno. Je. Evo, na samome kraju u par rečenica, kakav je vaš rad s manjinama u gradskoj knjižnici? Pa evo, moj rad s manjinama u knjižnici je po meni zadovoljavajuć, pozitivan je. Sreća evo što su nacionalne manjine priznate u Republici Hrvatskoj, znači to je određeno Ustavom, znači Zakonom o pravu nacionalnih manjina, one su znači priznate, one imaju svoja prava, svoje mogućnosti, znači ono, to je ono što čemu mi težimo, da potičemo jezik manjina. Moj rad je, znači samo, ja sam samo jedna od 10 knjižnica nacionalnih manjina u Hrvatskoj, jer unutar narodnih knjižnica djeluje još ostali odjeli za ostale manjine u Hrvatskoj. Generalno, rad nije lagan, s obzirom da smo, znači, riječ je o manjini, riječ je o jednoj skupini koja ne čini većinu, znači kojoj se morate približiti, koju morate dobiti, za koju morate pripremiti neke specifične programe. Činjenica je isto tako da i ta slovenska manjina kod nas dosta stari, a mlađa populacija se možda niti ne želi deklarirati kao manjina. U tom smislu mi moramo krenuti sa daljnjim projektima koji se tiču aktiviranja mladih ljudi. Znači, ići u korak sa modernizacijom, sa budućim stvarima koje će zainteresirati mlađe skupine korisnika, ali tu, kažem, baziramo se i na edukaciji, na pružanju usluga i onima koji nisu pripadnici slovenske nacionalne manjine. To su recimo i studenti koji studiraju u Ljubljani, Mariboru ili negdje drugdje u Sloveniji. To su učenici koji prelaze u slovenske škole. To su naši zaposlenici koji svakodnevno na dnevnoj bazi migriraju recimo iz Karlovca prema Novom Mestu pa i drugim gradovima gdje zapravo rade. Znači, to su sve naše ciljane skupine korisnika kojima moramo pružiti uvid i, znači, mogućnost da se približe slovenskom jeziku i kulturi. Ja vam se želim zahvaliti što ste bili danas moj gost. Samo prije nego što odjavim ovu emisiju, sviđa mi se ovo pretapanje iz emisije u emisiju, jer kako je gospođa Vedrana danas ovdje ispričala koliko ljudi odlazi preko granice studirati ili jednostavno raditi. Jedan takav student iz Ljubljane, inače kandidat popularne emisije The Voice Hrvatske radiotelevizije, Roko Bunčić, koji studira u Ljubljani, sutra će biti moj gost ovdje od 9 do pola 10. Za sada zahvaljujem gospođi Vedrani, hvala vam lijepo na svim informacijama koje ste pružili i gledateljima i slušateljima, i radujem se sljedećeg puta kad vas budem ovdje ugostila. Super. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala.